Ruke treba prati jer dodirujemo stvari, predmete, ljude i životinje i to je jedna vrlo jednostavna, ali vrlo bitna navika koju stvarno trebamo primjenjivati u svakodnevnom životu, što češće to bolje. Mogu vam reći da se škole dosta trude, a postoje sanitarni propisi. Djeci treba biti omogućeno pranje ruku, škole imaju umivaonike ili u predvorima WC-a ili u hodnicima i obavezno ispred školskih blagovaona. Tu treba biti osiguran sapun tekući i papirnati ručnici za brisanje ruku. Zna se dogoditi da i razred sam ponekad ima svoj papir i svoj tekući sapun o kojem onda brigu vodi učiteljica.